Dobar dan svima, dobrodošli u peti Mirovina HR podcast. Ja sam Josip Mihaljević, novinar na portalu Mirovina HR. S nama je Vedrana Pribičević, profesorica na Zagrebaškoj školi ekonomije i menadžmenta i jedna od osnivačica jedne zanimljive udruge koja polako ulazi na teritoriji mirovinske scene. Dobar dan, kako Dobar. ste? Evo dobro. Zanima me nešto samo o udruzi, znači... Vi ste imali Ovako pojedinačno neko iz vaše udruge ono, desetke javnih nastupa, ali par puta ste nastupili i predstavili ste se jednom, jednom ste se predstavili analizu veliku o mirovinskom sustavu, ali to je koliko se ovako može zaključiti. E, iz kuhinje Ankice Mamić, naše poznate e, komunikacijske stručnjakinje. E, pa možete nešto reći tko ono, vas je kontaktirao kao veterana je li bi ste htjeli doći u ovu udrugu, okupili smo neke ljude i mi tu planiramo nešto ovaj, nastupati? Pa da, zapravo ja, ja volim reći da je ovaj, ono, ta cijela stvar počela tim da se gospođa Mamić doista kako se bliži mirovine zabrinula počeli tu mirovinu doista i, doista i dobiti. Ne? I onda naravno, jel da kako na neki način je htjela prikupiti ljude raznih iz raznih profesionalnih sfera i raznih, pa ih ja bi se usudila reći, političkih uvjerenja, a svi zapravo da imamo isti zajednički nazivnik, a to je da zapravo želimo za sve hrvatske građane, a i za sebe u konačnici više mirovine. I onda je jednostavno jedan dan me nazvala i pitala da li bih htjela biti osnivač udruge. Ja inače nisam neki ovaj, ljubitelj previše nekakvog udruživanja, ali imam osjećaj da u Hrvatskoj često puta se to percipira da ono, ako ste se udružili da odmijete tu neka vrat nešto želite rušiti, rušiti institucije ove države i slično, dok zapravo negdje na zapadu je sasvim normalno da imate razno razne civilne udruge građana koje mogu biti, jel da, orijentirati se ili na ovakve stvari, mirovine mogu biti i civilne udruge koje se bave drugim stvarima, dakle to nije ništa, ništa čudno i dio je zapravo demokratske tradicije na Evrope da imate zapravo civilne udruge raznih koje se e, nastaju oko raznih tema uh -huh. e, koje su od, interesu, od interesa javnosti. E, dakle, ideja je bila ta da zapravo na neki način se skupe ljudi koji, e, ne, bih rekla slič, ne bih rekla da slično razmišljaju, ali imaju istu želju. E, dobro, mislim, i Hrvatska ne možemo reći da nema kulturu o, udruživanja. Uh -huh. ono, imamo dosta udruga, samo da razjasnimo vi niste neka udruga koja će ono, aplicirati na lovu iz državnog proračuna ili tako nešto? Ne, apsolutno ne, zato što je stvar sljedeća. Dakle, mi imamo dio koji se e, bavi, naravno, edukacijom, dakle, to, to zovemo naš komunikacijski savjet, e, gdje zapravo jedna ciljeva udruga je i osvijestiti ljude o vlastitim mirovinama. dakle što je zapravo ta mirovina, dakle, gdje taj novac ide, kud bi mogao ići, a kud ne ide, što se događa s tim novcem jednom kad on odle prša iz vašeg, vašeg, novčanika i to je zapravo ono... Tu bih mogli eventualno aplicirati na nekakva sredstva koje Evropska unija zapravo daje udrugama za takve ciljeve. Ne? Ali mm. nama definitivno nije cilj, mi ovo sve radimo na neki način još uvijek probo ono i iz vlastite zapravo na neki način zabrinutosti a, u vezi a, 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 mirovina i mirovinskog sustava u Hrvatskoj. Dakle, ja ne bih rekla da je to neka udruga a, koju je primarni cilj a, aplicirati neke fondove od strane države, a, pogotovo dakle mi želimo skupljati članstvo, dakle, to je isto jedan od naših naših ciljeva jer mirovine se tiču, tiču svih nas ne? E, znači to je udruga članova obveznih i dobrovoljnih mirovinskih fondova dakle vi kažete da predstavljate koliko milijuni i mislim da je, je ono dva i pol milijuna ljudi trenutno uplaćuje to i zapravo nama je bila ideja mi želimo zapravo postati predstavnici Uh, možda ne dva i pol milijona ljudi, ali nekog, ono, lj svih ljudi koji nam se žele priključiti, a koje zapravo jako zanima, pogotovo mlađih ljudi da, kao poput, ono, poput vas, uh, recimo up... koje, koje zanima danas, sutra uh, koliko će biti mirovina i hoće li uopće vidjeti svoju mirovinu. U ne. prijevodu, znači sve ljude koji su ikada uplatili jednu kunu u drugi stup. Tako je, apsolutno. apsolutno. I sve ljude koji su uplatili u konačnici i u prvi stup, Jel danas da. sutra, dakle razlog zašto imamo ovako niske mirovine uh, na neki način uh, je i činjenica da uh, kad se mirovinski sustav, kad se mirovinski sustav uh, um, um, formirao tamo još u bivšoj državi ne? vi niste očekivali da će doći do takvog demografskog pada niste očekivali da će se smanjiti udio radno aktivnog stanovništva niste očekivali da će hrvatice neće više imati troje ili četvero djece nego će imati dvoje djece ili možda jedno dijete u budućnosti tako da na neki način um, ja bih se usudila reći da naša udruga um, stremi tome da um, reprezentira um, pa manje više svakoga u Hrvatskoj ko radi. Da, znači to se, u biti se može povući paralela sa, ne znam, ono, udrugom Lipa ili tako nešto. Kao... Ne, ja ne bih to čak... Stvar je sljedeća, dakle... Udruga, Mislim, po, udruga... po, po, po logici predstavljanja oni govore da Da, da, su... da, dakle ovako, stvar je vrlo jasna. Mi želimo u svoje članstvo privući i ljude koji rade u privatnom sektoru, i ljude koji rade u javnom sektoru, jer u konečnici svi mi uplaćujemo za, za mirovine. Ne? I tu među nama nema apsolutno nikakve razlike. Ne? Dakle, jedni i drugi ćemo imati niske mirovine u budućnosti ako se nešto bitno ne promijeni. E, jel možemo sad, na, čisto jer će nam biti zgodno za, za ostatak podcasta, naprijed kratku skicu mirovinskog sustava u smislu znači dvadeset posto od svake plaće iz javnog i iz privatnog sektora ide o nešto što zovemo mirovinski doprinos. I sad e, prepustit ću vama da, da ovaj e, gdje ide 15%, posto gdje ide pet posto dakle stvar je zapravo vrlo jednostavna ovih 15% posto ide u ono što zovemo sustav među, međugeneracijske solidarnosti i iz toga se financira Uh, iz toga se financiraju trendne mirovine. Međutim, bitno je naglasiti da uh, potrebe mirovinskog sustava iz prvog stupa, dakle isplate mirovina sadašnjim umirovljenicima koji su u prošlosti uplaćivali u prvi stup, samo 56 posto tih potreba naše uplate u prvi stup um, u pokrivaju. Prvi stup pokrivaju da, da. I to je problem. I onda a ovo drugo se namakne s drugih mjesta iz Najviše općih poreza iz da. tako iz PDV-a iz općih poreza ne. tako da već sad taj sustav ne, ne uspijeva pokrivati uh, ne uspeva sam sebe pokrivati ne tako da je jedna ja bi se usudila reći notorna laž u tome da taj dio u prvom stupu funkcionira ne funkcionira okay. uh, to je taj sustav međugeneracijske solidarnosti ja bi to nazvala jednom okladom na to kad uplaćujete zapravo tih 15% vaše plaće, vi se kladite, možda je ružna riječ, kladite, ali, ali očekujete da. da će u budućnosti u Republici Hrvatskoj živjeti x broj ljudi koji će isto tako vama uplaćivati za narednih, za 40 godina doprinose, odnosno u ovom slučaju u prvom stupu, da će ti ljudi živjeti u Hrvatskoj, da će raditi i da će, daj Bože, imati veću plaću od vas. Da. E, što naravno je, ono, Uzimamo li u obzir trenutne demografske trendove, pogotovo zadnji popis stanovništva, relativno možemo to staviti pod upitnik. S druge strane, 5% ide u ono što se zove privatna mirovinska štenja, gdje tih 5% se ulaže u obvezne mirovinske fondove u Hrvatskoj kojih ima četiri. I onda mirovinski fondovi taj novac investiraju na financijskim tržištima na propisan način dio ide u obveznice dio ide u dionice uh, i za vas ustvaraju prinose kako prolazi, kako prolazi vrijeme i u, onda kad jednom danas sutra odete u mirovinu vi dobijete taj novac i onda odete kod um, ovih modova dakle to su ova društva kod kojih se onda ugovorite isplate mirovine za naredni naredni period. Ne? Da, i tako sustav funkcionira. U biti taj, taj novac na drugom stupu postoji na nekom na osobnom računu. Tako je, na vašem osobnom računu, Svaki to, je imovina, to je vaša imovina, to je vaša imovina i što je bitno jel da to izuzete od ovrhe. Dakle, ne daj Bože da vam se nešto dogodi, upadnete u financijske probleme, to se ne može uvršiti. I isto tako uh, nasljedno je, uh, naravno udruga je tu, ima neke svoje prijedloge. Uh, uh, kako bi se to, primjerice mi želimo da to bude bezuvjetno nasljedno i da, ne, da se ne miješa sa obiteljskim mirovinama pa morate nešto birati i to, nego da je to bezuvjetno nasljedno da vaša djeca, ne daj Bože ako ovaj, uh, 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 vi umrete, da oni to potpuno bezuvjetno nasljeđuju taj novac. Ne? Da, to je u ovom trenutku se može dogoditi ako, ako idete u mirovinu, ugovarate to iz drugog stupa i sad vam oni ponude, dobit ćete 500 kuna mjesečno iz drugog stupa ako ne želite da bude nasljedivo. Ako želite da bude nasljedivo, dobit ćete ali, 440. Tako, ali ideja je naravno da čak i u, u kad u Mirovinsko osiguravajućem društvu završite da čak i tamo to bude nasljedivo. Dakle, da. da je to vaša imovina koju naravno vašu imovinu imaju pravo pravo vaša djeca ok sad smo otprilike nacrtali kako, kako sustav uh, funkcionira i sad ja imam jedno pitanje znači što se tiče demografskih trendova i uh, prvog stupa znači međugeneracijske solidarnosti je li opravdano reći uh, mislim ono po što ste vi sada rekli za, za hrvatsku definitivno je ali ovako šira slika u Europi. Je li opravdano reći da su, da, su da je, da, je, međugeneracijska solidarnost zbog demografije ugrožena i sad ne ono sutra danas preksutra, nego u sljedećih tih 23, 40, 50 godina? Pa da, mislim da je možda dobro netke stvari reći koje možda uh, nisu odmah očite i možda nisu popularne. A jedna od tih stvari je da zapravo Evropska unija kao entitet cijelina, E, e, i razlog zašto su se primjerice zemlje e, stare Europe dozvolile potpuno mobilnost rada kapitala i roba između, ali pogotovo rada između zemalja, je zato što su se neki način nadale da će e, iseljenici, odnosno u ovom slučaju migranti iz članica novih zemalja evropske, dakle, unije mislim na uh -huh. postsocialističke zemlje, u konečnici Hrvatsku, Bugarsku i Rumunsku, da će oni doći u Njemačku, Francusku, tada Ujedinjeno Jednjeno kraljevstvo i sl. I tamo će onda zapravo taj, kompenzirati taj demografski pad koji se već počeo događati ali jel, tu onda već imamo otprilike nacrtan logiku. Ako imamo ovdje staru Europu i onda računa na istok Europe da se preseli kod njih, Win-win situacija u smislu da ti ljudi kod njih imaju veću plaću. Ali da, da, plaćaju... ali problem je, ali problem je, što, je što, što to nije dovoljno. Nije dovoljno, ali... Zato što ljudi žive sve duže. Da. I drugo, čak ni imigranti ne žele imati petaru djece. Okay. Da. Dakle, i Poljak ne želi <laughs> u jedinjenom kraju imati petero djece, nego želi imati dvoje. Dakle, to je na neki način, ovaj, na neki način uh, to je funkcioniralo neko vrijeme, a sad recimo vidimo u zadnjih godinu dana pogotovo da i Njemačka i Francuska ima ozbiljnih problema sa tim uh, sa, sa tim prvim stupom ne uh -huh. I razmišlja na koji način tome, tome, tome doskočiti ne? i sad mislim ono ok razmišlja se na koji način tome doskočiti ali ja nisam uh, mislim pratim to nisam vidio neke ono uvjerljive kao ovo će naslijediti uh, ovo je neka nova društveni dogovor ili društvena tehnologija kako god da ju nazovemo uh, osim dru, jačanja drugog stupa znači da. kao da je dru, jačanje drugog stupa i privatna štednja praktički jedina alternativa jer ja ne vidim nikakav drugi neki onom... Da, ali s tim da treba, treba, trebamo isto shvatiti da e, to nužno, ako jačate drugi stup, to ne znači nužno da neće postati socijalne mirovine. Dakle, i sama udruga e, želi na neki način ostaviti dio tih uplata u prvi stup iz kojih će se financirati sve one socijalne mirovine koje su mirovine. Najniže, shvatamo, mirovina, najniže mirovine i to, a ostatak će sve biti vaša vaša. vaša Konečnici, u konačnici privatna štednja e, isto tako možemo razmišljati i o tome recimo norveški model oni e, dio svojih mirovina financiraju iz renti a u ovom slučaju nafte ne možemo da. razmišljati o tome koji su to resursi u hrvatskoj iz kojeg možemo ekstrahirati rente koji će onda ići primjerice za financiranje tih najnižih mirovina i tih takozvanih socijalnih mirovina uh -huh. dakle to je e, na neki način ono što se nameće s obzirom nije, nije jačenje drugog stupa nije ja mislim ideološko pitanje, to je pitanje mehanike. Jer jednostavno, da biste imali jak prvi stup, vi trebate ljude. Okay? I sad postoje dva načina i nekada to, <laughs> to ljudima možda ovako malo prosto zvuči. Jednostavno, ali neka ljudima to treba objasnit. Dakle, u Hrvatskoj treba pola milijuna ljudi, te ih pola milijuna ljudi ili će netko roditi, što je puno teže nego što mislite čak i sa razno raznim poticajima i to to je nekako u ekonomskoj literaturi je prevladavajući stav da poticaj za rađanje funkcioniraju ali su prohibitivno skupi dakle užasno je skupo uh -huh. dobiti ženu koja ima dvoje djece da rodi još treće dijete odnosno prohibitivno skupi za državni proračun dakle to je jedan način stvaranja tih pola milijuna ljudi koji fali, a drugi način stvaranja je naravno imigracija. I sad je pitanje i političko pitanje, prvoklasno političko pitanje. Ako Hrvatska i dalje želi inzistirati na velikom udjelu prv, dakle, prvog mirovinskog stupa, da li želi imigraciju i koju imigraciju želi i koliko im želi. Ili jednostavno, ti ljudi da. ne postoje. E kako vi mislite da, da bi po pitanju imigracije reagiralo ono ne znam, široki spektar građana, znači otprilike neki refer referendum kako bi to ispao, a zašto političari ne pričaju o tome? Pa ja mislim da političari prvenstveno ne pričaju o tome zato što je to jako, jako iznimno ono delikatno pitanje. Ne? I pogotovo zato jer vi kod pitanja migranata, dakle, ljudi su vrlo polarizirani ili imate neke koji su ekstremno protiv i misle da Hrvatska treba biti 100% čista od bilo kakvih uh -huh. imigranata, uključujući možda i Srbe, počinjake i sl. A imate s druge strane neke koji misle da Hrvatska treba potpuno otvoriti granice, trebamo pustiti bilo doslovce bilo koga u Hrvatsku. I nekakvog tog middle ground, neki ljudi koji kažu ok, neka smislena imigracija ili neka kontrolirana imigracija, ne, da zapravo ovaj, tih ljudi ima relativno malo to je jedna politička tema o kojoj se jako lako u medijima uh, polarizira pogotovo zato zbog načina uh, o, kojima su, uh, o kojima su mediji pisali o migrantima kada se dogodila sirija i i nakon toga, ne? Dakle, to je isto kao stvar s koronom, ne? Prvo ste pisali jako, jako, što nije nužno, bilo krivo. Jako pozitivno, ok, dakle, nije bilo krivo. Ali onda vaši politički komponenti za dvije, tri godine, kada se pokaže da, recimo, u integraciji migranata je bilo problema, normalno, Onda politički oponenti to mogu uh, vrlo lako iskoristiti i reći aha, vidite kako ste pozitivno pisali, a zapravo je onda, da. ne znam, migranti su ti koji, ne znam, pikaju uh, ljude sa noževima u Njemačkoj. Ne? Dakle, mm -hmm. vrlo lako je to, je, to je jedna vrlo zapaljiva tema uh, i zapravo je na neki način u Hrvatskom, ja bi se usudila reći, možda i političkom uh, životu, um, kako bih rekla, nije... Um, Uh, političari se tu Nije ne osjećaju. Tema. Nije tema i ne osjećaju se baš tu previše doma. Zato što Hrvatska zapravo nema neko, mm. uh, nema neko iskustvo zapravo sa imigracijom. Ima s emigracijom. Ne? Da, da. I nema ništa što Do bi, za što bi se oni... Mi imamo iskustvo rata pa se na to nekako... To je ono mematski. Ne? Dakle, možemo se na to da dovezate. Zapravo nemate neko iskustvo s imigracijom da mi možemo Dakle, nema tu neke, ja mislim, političke komunikacije koja je osim te ekstremne polarizacije koja je moguća. I zato političari o tome često ne pričaju. Da se zadržimo još malo na... Znači, vi ste prvo rekli da nam treba koliko pola miliona ljudi. Pa da, mislim, ono... O to, o, o, o to možda premalo? Minimalno? Odtav. Minimalno pola miliona ljudi, da. Barem ovi što su odselili, da, da, njih, da njih suplementirate sa idealno, mislim, idealno, što je idealno, isto političko pitanje. Ali ono, bilo bi lijepo da se ljudi vrate a i ako ih vi ne možete vratiti ono je bilo lijepo da ih ono, nadomjestite sa nekim x a taj mm -hmm. x može biti, mislim ja sam socijalni liberal, meni je sve jedno, s kim ćete ih nadomjestiti ovaj, ali je mehanika takva da jednostavno trebate x ljudi, a sad ko su ti x ljudi da. u biti eh, eh, mehanika čisto nam trebaju ljudi koji će isto kao i mi raditi. Tako plaćati, je. I koji će uplaćivati. Naravno, ovdje. ideje trebati ljudi koji će raditi. Jer Hrvatska već sad ima problem sa radnoaktivnim stanovništvom. Ne? Uh -huh. Dakle, od tih ljudi koji bi ono potencijalno mogli radit, eh, određen broj ih ne radi zato što vrlo vjerojatno žive od renti. Uh -huh. Dakle, vi trebate ljude koji će biti radno aktivni, koji će ono, ili biti zaposleni ili tražiti posao, Uh, i zapravo za ono za modele je sasvim nebitno ko su ti ljudi mm -hmm. dakle ljudi people. Da, Sam da. People, osiguranici, da osiguranici, osiguranici da uh, mislim sad da, da još jedno pitanje možda o toj imigraciji jel, jel možete zamisliti neku političku stranku koja će na izborima pobijediti uh, na parlamentarnim izborima osvojiti vlast uh, gdje govori drastično nam fali uh, ljudi u Hrvatskoj, uh, mirovinski sustav je ugražen zdravstveni sustav generira dugove, treba nam ono pola miliona stranaca odmah hitno i da će ljudi bolje glasiti za to. Jel mislite da smo možda, ovaj, jer uh, nemamo iskustva sa, sa, sa imigracijom, uh, druge države imaju, uh, naravno da ljudi nekako ono i prate što se događa tamo, uh, ako ste vi rekli sad da se ispostavilo da čak i ni, ne znam, milioni ljudi koji su se doselili u Njemačku nisu dovoljni i onda još izlaze te sporadične priče o pikanju noževima, ovo, da. ono. Hoće li ljudi ono zavijek biti protiv toga? Čemo se pomiriti da ćemo biti siromašni? Pa da, nažalost, da, ako, ako jednostavno ne, ono, ako se to ne dogodi, taj veliki inflaks ljudi, kažem, ljudi se mogu i roditi, samo to da. treba puno duže <gled> da. da se oni začmu rode i dođu u, u, u radnu dobne. E, da, mislim, mi ćemo se morati ono, pomiriti s time da ćemo za ovih biti siromašni, mislim. I to je sad, ali to je, ono, ok -e i da, mislim, treba, treba, isto pitati ljude koji ne žele emigraciju, zašto ju ne žele i ko bi im bio prihvatljivi. Jer isto je stvari, recimo, na primjer, brzine asimilacije odnosno, mislim, možda zvuči ružno, asimilacija simulacija kada pričate u borgu, pa ono, ne, ovaj, e, kao da ćete, ono, asimilirat ćemo od njih napraviti Hrvate, ne, nego e, čisto, dakle, jel da, e, e, brzina prilagodbe društva e, priljevu novih ljudi, koji imaju, mogu imati različite običaje, mogu imati i ne znam, Primjer, različite ono... svjetonazore i različite bit religije e, i pravo je pitanje, dakle, kolika je ta brzina prilagodbe. Naravno ako vi imate veliki inflaks ljudi odjednom, sasvim je moguće da imate rast recimo, desnog populizma. Ne? Mm -hmm. to se i dogodilo. Ne? Da, da. Ali nekakva kontrolirana imigracija u smislu da ide nekim tempom kojim društvo može apsorbirati, to da. Tako da dakle, ne vidim, ne vidim e, da će to biti barem na sljedećim izborima, baš neka pretjerana tema zašto zato što um, se na smislen način u javnosti zapravo jako malo o tome diskutira e, ideja i udruge je da e, pokušamo o tim stvarima pričati trezveno i racionalno bez te, te ono polarizacije i tih ono zapaljivih ono strasti i toga Uh, i da pokušamo pričati ono uz uh, ono, argumente a ne uh -huh. ovaj nekakve emocionalne izboje, ne. Nekakve... Znači, to je uh, znači imigracija, rađanja ili imigracija je potrebno da bi održali današnji današnji sustav kakav imamo. Uh -huh. Ako se ne opredjelimo za to, kako ćemo uh, nadomjestiti, znači tu bi trebalo ovo što što o čemu udruga priča. Da. Uh, na, uštru, na uštru prvog stupa, i jačiti drugi stup. Tako je, da, da. Privatno štednja je nešto što Ovaj što morate. Ovaj, to, je, to je. Ako ne želite imigraciju, a to je isto legitimno, ja ne kažem ljudi žele što žele, ja, meni je apsolutno svejedno ljudi žele ili ne žele imigraciju. Um, ono što, što će se dogoditi je da jedini način kako možemo imati barem neke pristane mirovine u budućnosti je taj drugi, drugi mirovinski stup. Koji by the way uopće nije tako loš kako ga se nekad možda. Uh, možda ovaj, prezentira u javnosti. Dakle, mi smo u tih ha da, dvadesetak skoro godina već štenje priličnu količinu toga stavili na stranu. Dakle, mi smo na neki način... 133 da tu, dakle, pon, dakle, da. dakle, mi smo prilično dobri u tome koliko smo uštedili. Neke druge zemlje recimo nisu. Ne? Dakle, imaju vrlo nisku privatnu štenju pogotovo u odnosu na BDP. Pogotovo na mjestima gdje recimo to nije bilo obvezno. Dakle, imate dio Europe. Uh, imate dio europe gdje su um, di su um, drugi mirovinski stup je obvezan ne to su litva latvija poljska švedska recimo ok uh, i dio europe di to recimo nije obezan. znači u švicarsku nije obezan, ne? Uh, ali švicarska recimo zanimljivo ima relativno velik udio uh, privatni mirovinski štednji u BDP-u, a neke druge zemlje poput njemačke imaju relativno malen uh -huh. e sad je pravo pitanje dakle hrvatska to što radi to stavljanje sa strane radi jako dobro Sad je pitanje isto tako, Hrvatska je jako mala zemlja. Ta količina novca koju smo mi stavili na stranu, to je već jako puno za tako malu zemlju. I sada je pravo pitanje što ćemo sa daljnjim novcem. Kad ste već pokupovali svaku državnu obveznicu ili svaku dionicu u Hrvatskoj, ne Hrvatskoj, to nekad ljudi, ovaj, ljudi to možda i ne percipirali. recimo, zagrebačka burza je jako malena. Ne? Ona od svog začetka ima 30 milijuna transakcija, to vam se ja mislim na njuškoj burzi nekakva dva, tri četiri tjedna je to obim transakcija dakle ja bih ih nazvala burzica, bitna burza za hrvatsku ali nažalost mislim nažalost hrvatska mala zemlja da, relativno mala očekivano je. tako je očekivano da će biti mala i onda na neki način e, vi e, ono e, ponestaje vam što sve možete s tim novcem kupiti a regulativa je takva da recimo jako puno toga e, stimulira da se drži u hrvatskim državnim obveznicama što recimo je recimo što udruga isto želi promijeniti ne? Uh -huh. dakle da može više da mogu kupovati možda malo više dionica da mogu da ih se stimulira da kupuju recimo dionice i obveznice vani uh -huh. što je recimo nešto, um, nešto što, što udruga zastupa ne tako dakle, da povećanje konkurentnosti drugog stupa je put povećanju prinosa u drugom stupu ne? i to je jedan od načina ako ne želite pola milijona ljudi pustiti u Hrvatsku, A, to je jedan od načina kako, kako možemo to izbjeći. Ne? Uh -huh. Ja bi sam uh, citirao našeg ministra Rada, koji je isto sa ovog kauča bio jednom rekao, istina, do 2050. godine imamo 29 godina fore, prošle godine to rekao da smislimo nešto mudrije, pametnije, bolje od trenutnog Bizmarkovog sustava. Znači, tu se referira na sustav međugeneracijske solidarnosti. Održivost i adekvatnost mirovina su dvije teme koje će nas, s obzirom na demografska kretanja, sigurno pratiti sljedeći niz godina. Dakle, koliko je važno da imamo priznanje ministra rada uh, o tom, mislim, jel, i, i, i koji prije ministra rada bio rekao kao bizmarko sustav možda Možda mu vrijeme... Ja mislim da su, da su svatko koji sjedi u toj stolici i kad vidi brojeve, bude bolno svjestan toga. Da, ali nikad nije rekao. Samo nikad nije rekao. Meni je to jako drago zato što je ministar relativno mlad čovjek, dakle naše dobi. I mislim da njemu isto je visi pitanje nad glavom od kuće će dobivati danas, sutra, danas, sutra mirovinu. Mislim da već sad možemo neke prokušane recepte primijeniti recimo u Litvi. Latviji su s vremenom, pa i u velikoj većini ovih zemalja koje imaju obezni drugi mirovinski stup, su se kroz vrijeme postupno smanjivale, kroz desetljeća postupno smanjivale koliko postotka ide u prvi stup, a koliko povećavalo se koliko postotka ide u drugi stup postupna promjena. Ne? Uh -huh. Dakle, nekakvih ono, kroz 20-25 godina. Ne? Po pola posto se mijenja. Godišnja. Pad, ja. tako je. Ne? Jednom pada, drugom rasta. Dakle, to je nešto što se već u drugim zemljama koji imaju obezni mirovinski dakle, drugi mirovinski stup, to, se već, to su oni već napravili. Ne? Uh -huh. Idemo sad vratiti se na sam početak, jer mislim da je tu zanimljiva priča da se nekako može... Uh, jako jednostavno objasniti zašto, zašto prvi stup možda trenutačno nije uh, u najboljem stanju. Uh, znači, kad je on uveden, jako malo ljudi je bilo staro, jako puno ljudi je radilo, i nisi imao vojsku umirovljenika koje koji su nego. Ono, bilo ne, puno ne, djeca. Neko, neko, je, neko je prvi otišao u mirovljeni. I Bilo je puno djece. I bilo je puno djece, naravno. Uh, u trenutku kad se on stvori, super je, znači sve funkcionira lagano doprinosi ne moraju biti veliki za, za mirovine ima i previše suficit se stvara u mirovinskom sustavu ovo ono nakon toga on raste znači kako ljudi stare sve dulje žive ovo ono i onda smo imali a, drugi svjetski rat gdje se to malo, malo, malo razmrdalo ali prije drugog svjetskog rata jučer sam probao doći do podataka mislim da je udio žena u radnoj snazi bio oko 20%, posto nakon drugog svjetskog rata on raste. Sad je 40 ili 45 ili tako nešto. Znači, mi smo imali sve pozitivno za taj prvi stup da ga prolongiramo na ovih sto i nešto godina. Sad smo ostali bez dodatne municije, jer sad i te žene koje su počele raditi postaju mirovljenice, njima se isto treba isplaćivati mirovine, što nije, nije ništa loše ali uh, nemamo, nemamo uh, još jednog asa u rukavu da ga produljimo na novih sto godina ili tako nešto. Mm -hmm. Tako da imamo tu neku cijelu priču od sto i nešto godina i pitanje koje ja volim postavljati uh, gostima i sugovornicima je mislite li da, da bi netko danas, evo ja, da recimo da, da mirovine ne postoje, da bi netko danas došao sa ovim brojkama rekao kao i imam super ideju, ajmo napraviti sustav međugeneracijske solidarnosti, uh, da ga danas stvori, jel bi to imalo smisla ne ne apsolutno u ovim trenutačnoj konstelaciji i ono, kako ste lijepo objasnili ovaj, trendovima e, mislim da ne e, jednostavno to je sustav međugeneracijske solidarnosti je bio e, jedan, e, jedan fantastičan izum za doba kad je izumljen ne Međutim, dogodila se demografska tranzicija, dogodila se i to da ljudi duže žive jer pobogu napredak medicine, ne? E, um, I jednostavno <laughs> ta mehanika koja je funkcionirala prije sto godina ne, bi, ne, ne može funkcionirati. Jednostavno ne može funkcionirati danas. I svatko ko misli da može, zapravo treba biti pošten i reći da um, bi on rađe da mi stavimo da mi stavimo svoje mirovine u ruke države, jer država je ta koja u konačnici uvijek može u prvom mirovinskom stupu nas moguti novca, a to je porezima, ili rađe želimo da stavimo našu, našu mirovinu u vlastite ruke, u našu vlastitu individualiziranu štenju, gdje smo mi vlasnici toga i tu dakle, ne moramo ovisiti od države. Ne? Mhm. Dakle, so, ja bih čak možda rekla da Iskustva koje naši građani imaju sa državom u zadnjih 30 godina koja je pa pristojno ću se izraziti nisu zadovoljavajuća, bih bilo bi me čudilo da žele na neki način da im država još više na neki način određuje što će se s njima dogoditi. Um, ono kada, kada budu stari ne o, naravno t budemo li i dalje inzistirali isključivo na prvom mirovinskom stupu a da drugi ostane zapravo samo taj pet posto um, dogodit će se situacija da u budućnosti će mirovine biti isplaćivane ali će oni biti jako male i još jedna posljedica nikad nećemo moći smanjiti PDV u pa da, vrlo vjerojatno nikad nećemo moći smanjiti PDV, jer PDV jest e, dobrim dijelom tako visok, zato što se moraju financirati socijalna država u konečnici i činjenica da ne, ne smognete trenutočnim naplatama e, iz prvoga e, ovoga što mi uplatimo u prvi stup, ne možete financirati sve umirovljenike. Što znači da umirovljenik koji dobije 2500 kuna potroši na ono što mu treba u tom mjesecu, A. dijelom financira svoju sljedeću mirovinu kroz, PD, kroz visok PDV. Pa, apsolutno, apsolutno, Svi mi to financiramo kroz taj. Dakle, I, ne turisti, samo... I turisti kad dođu. I turisti, da. I to je Hrvatska ima tu jednu predivnu, predivnu um, sreću da može izvoziti PDV. Da. Dakle, da može zapravo ono, turisti dođu. Na i platit. par mjeseci to. Ali... Da, da par mjeseci, ali opet kažem, ono, za 20-30 godina, ono, ako se nešto drastično ne promijeni, dakle, ali da budemo sasvim jasni, udruga se, um, uh, u druga, uh, se zalaže za privatnu mirovinsku štednju. To je ono što nam je zajedničko. Ne? Ali ja bih se usudila reći da ja, kao dakle, osoba Vedrana Pribičević, kažem čak, ok, ja mogu razmišljati o tome da ostane takav sustav kakav jest, ali to onda nužno znači prilagodbe na nekim drugim poljima u konačnici migracije da to bude održivo ne? Mm -hmm. dakle, evo, mislim da smo uh, do, dovoljno uh, kritizirali malo pošutali prvi stup tako da idemo malo na trenutačni <laughs> drugi stup jer tu isto uh, nije ništa idealno može Taravno. se evo na, na primjeru ove male uh, kanibalizacije kako umirovljenici uh, financiraju uh, svoju sljedeću mirovinu Uh, idemo se sada praviti da smo mi uh, da želimo kupiti državnu obveznicu. Ljudi ne znaju šta su državne obveznice, nikad ih nisu kupovali ali tako nešto. Mi imamo milijun kuna ovdje tu i mi želimo od države kupiti obveznicu. Šta se tu događa? Pa mislim, država, naravno možda da objasnimo zašto država izdaje obveznice. Da, dakle, država izdaje obveznice zato što želi uh, nešto financirati. To može biti deficit. Dakle, treba je lova? Pa da, treba je novac zato što porezima nije uspjela skupiti dovoljno da pokrije državnu potrošnju. Okay. Što mogu biti kupovine finalnih dobara, a mogu biti primjerice neke socijalne potrebe, tipa mirovine, zdravstvo i sl. Ok, i onda država tu svoju obveznicu može prodati raznim akterima na tržištu. Okay. Zato može prodati... Mirovinskim fondovima, mirovinskim fondovima, hipotetski nama. Na, na, nama. Ne? Pitanje je zašto bismo mi htjeli kupiti. Ako imamo milijon kuna, zašto bih ja htjela kupiti uopće državnu obveznicu prva i osnovna stvar dakle kada kupuje obveznice su relativno siguran instrument smatraju se sigurnim instrumentom ulaganja zašto zato što za razliku od tvrtke država ne može bankrotirati u klasičnom smislu tvrtka naravno kad bankrotira bankrotira i to je to i onda imate listu naplate ne i obveznice su u određenom rangu ne i onda jel da e, prodajete imovinu stečaj, ne, prodajete imovinu da. tvrtke i onda se redom naplate se svi naplaćuju radnici, vi ako imate korporativnu obveznicu i sl. Kod države to je da malo drugačije država može eventualno defaultirati to znači da ne plati dakle kad obveznice dođu na napotu da tu neku tranšu ne plati ili ne plati kamatu ili ne plati što već, ne, Ovis, ovisi ne? Uh -huh. ok A, i zato smatramo da je obveznica relativno relativno sigurna. Naravno, obveznice različite zemalje imaju različitu rizičnost. Pa su obveznice Hrvatske nisu jednako rizične kao Njemačke. Ne, Njemačke su puno manje rizične. Okay. Jer je puno manja šansa da će Njemačka propasti. Tako, tako je, da, da, da. Ne. Ili Grčka, recimo. Ne. Da. E, i sad, e, prinos na obveznicu je tim veći što je rizik veći. E, Hrvatske obveznice su imale relativno u terminima Evropske unije, relativno visoke kamate ne? Uh -huh. okay. i dobar dio tog e, prinosa Mirovinski fondova e, zato što su kupovali državne obveznice dolazi iz činjenice da je hrvatska imala <laughs> visoke kamate na obveznice samo zato što je bila više rizična nego što je bila nego što je bila, e, nego što je bila njemačka obveznica da okay. dakle ja da imam milijun kuna e, ako sam jako nesklona riziku kupila bi državnu obveznicu ja sam sam, htio, kužim, kužim. ja sam sam htio reći znači ako mi imamo milijun kuna i od države kupimo milijun kuna u obveznicama država kaže ok mi ćemo to, te pare potrošiti u budućnosti ćemo vam vratiti milijun kuna i još nešto sitno da, da, zapravo zapravo stvar događa ovako e, ja ću kupiti nominalnu vrijednost, milion, odnosno nominalna vrijednost e, e, obveznica je milijon kuna, ja ću njih kupiti po nekom diskontu, dakle po nižoj cijeni, a ta postupna razlika između nominalne cijene i toga po čem sam platila je ta kamata, odnosno taj prinos. Ne? Uh -huh. Dakle, ja ću njima, ne znam, milijon kuna, ja ću njima e, ili obveznicu od 100, ja ću platiti 95. I onda je ta razlika, jel da, kad izračunate, uh -huh. je kamata, ne? Da. odnosno prinos na, na obveznicu. Da. Dakle, to znači, naravno, kad ta obveznica dođe um, na naplatu, to se zove too mature, e, to je, ne znam, baš hrvatski lijepi izraz, dakle, dođe sazrije. do, do da sazrije Sa da. Do, do, <laughs> računima se može isto. E, I sad što se dogodi, dakle, onda vama zapravo tu nominalnu vrijednost, tih 100 vam treba vratiti, Uh -huh. Vratiti država. Ne? Naravno pitanje je hoće li vam to vratiti, vi se nadate da hoće, ne? Da, i sad mislim, vi ste to iz udruge dosta lijepo bili rekli. Znači, jako, jako velik dio love koji smo stavili u drugi stup od tih 133 milijarde kuna je uloženo u državne obveznice uglavnom hrvatske. I sad, zanimljivo je da država, da recimo mi osiguranici članovi drugog stupa dajemo novac u taj fond taj fond kupuje obveznice od države a država onda kako bi ih vratila diže, muze, poreze. diže poreze i muze novac da. od nas samih tako da je to jedan a zašto što bi bilo idealno idealno bi bilo da smo kupili neće tuđe obveznice i onda da druga država diže da, da, poreze drža, njima. Drža, tako je i a, a, nama isplaćuje. To, to je bilo idealno. I druga stvar je kod tih obveznica što ona, one imaju rokove od 50, 15, 20, da, 50 godina. Da, ovisi kako koje. Neke su kraće, neke duže. Što znači da Mirovinski fond jednom kad kupi e, tu obveznicu doslovno može, ne znam, smijem staviti noge na stol. I malo, malo neki, ali u biti nema, nema puno posla oko toga nema... pa ovako to je jedna ja bi se usudila reći iluzija da nema puno posla možda je to malo um, treba ipak njima razumjeti ok dakle uh, kada vi uh, država je ta koja vam odredi koliko smijete kupiti obveznica što je u hrvatskoj recimo koliko, morate. koliko u hrvatskoj je to koliko morate i onda neki način ako vam neko kaže gdje uh, da uložite 60 posto svog portfelja pa onda je pošteno reći da niste vi samo inicijativno postali e, pasivni, ne? da, nego da. vas je država natjerala da postanete pasivni. A mislim da se razumijemo investiranje je prilično ozbiljan posao. Ne? Vi e, nemate nikakvog motiva e, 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 tražiti najbolje stručnjike iz financija, ako vam netko kaže da 60% automatski toga što se uplati, morate uplatiti u X. Zašto biste ono zaposlili biti... ljude sa ne znam diplomama sa Jela ili nečega. Da se, igra, da se igraju s ovih 40%. Da, da, da se igraju s ovih 40% da se razumijemo ja i dalje mislim da su hrvatski mirovinski fondovi imaju jako dobre ljude zaposlene tamo. Ali na neki način mogli bi još više dobrih ljudi zaposliti da mogu više investirati, da. baviti se investicijskim strategijama, nego da moraju x staviti u državne obveznice i ono, to je najlakši posao, ne? Da. Dakle, jel to su profesionalci? Oni se profesionalno bave investiranjem, pa onda ih pustite da investiraju. E, znači, 60, u nekim, imamo četiri mirovinska fonda, svaki od njih ima tri kategorije A, B, da, i B i C. A je rizična, ali zapravo nije. B je umjerena, C je ultrakonzervativna i tamo se apsolutno ništa ne događa. Da osim što sad u ovo vrijeme malo inflacija ih nagriza ali mi smo imali te, te kategorije su relativno nedavno napravljene i sad kad pogledamo strukturu ono ne znam 9, možda preko 90% ljudi je u kategoriji b znači ona je neka umjerena I sad ona u biti ima te, te prosječne prinose o kojima pričamo 5 posto tako da dobro je recimo na primjer isto naglasiti da se broj ljudi koji uopće biraju mirovinski fond, dakle vi kad se jednom zaposlite, onda vi trebate izabrati koja je od ta četiri fonda. Ne? Stigne vam doma pismo. Jedno. Da, da stignem doma pismo, molim vas, odaberete. Ne? I onda velika većina ljudi zapravo ne odabere nekih regos pa automatizmu nasumično dodijeli nekom fondu. Ono što nas brine i nas kao je da se kroz godine, broj odnosno udio ljudi koji biraju drastično smanjuju. bio je nekakvih 8% posto i slično sada je ono manje od jedan posto da, da. e i to je 1, i, tako i to automatski znači da ljude zapravo možda ta njihova mirovina ni pretjerano ne zanima a s druge strane ako ljudi ne biraju fondove i nisu ih skloni promijeniti i to ih uopće ne interesira to znači da između fondova ono ništa ne pokreće konkurenciju se oni mogu natjecati boljim investicijskim strategijama. Da, nego ih se primosima. automatski raspoređuje. Da, automatski se raspoređuje i ono, fond fondu kapne osoba jedna, da, druga, da. treća. Jedan u jedan, ulaze. jedan ulaze. Tako je, a pošto su ljudi pasivizirani po pitanju izboru toga, izboru, dakle, fonda, onda zapravo fond nema apsolutno nikakav pritisak konkurencijski da recimo na primjer, ne znam, akvizira iz nekog drugog fonda korisnika ne? Uh -huh. dakle, i to je jedan način na, na koji je to sve posloženo je da ne, vi ne incentivizirate, dakle ne potičite ljude da biraju. I drugo, ako ne, ljudi ne biraju, onda vi ne potičite ni konkurenciju među fondovima zato što će oni dobiti ono, svako jednako od če, od, da, ako tako... dobijemo četiri nova osiguranika, svako če, će dobiti. Svako jedno. će dobiti jednog ne. Da, da meni sad, znači mi smo te kategorije ABC uh, uveli ja mislim 2014. godine uh -huh. uh, ja sam krenuo raditi nakon 2014. godine i ne sjećam se da sam dobio pismo od uh, Regosa, ali kad sam počeo raditi na mirovina HR, skužio sam da, da, ono, da postoje te kategorije i da bi možda bilo bolje za mlađe ljude da su u kategoriji A uh -huh. jer šanca za najveće prinose uh, uh -huh. je upravo tamo jer rekao je najrizičnije. Uh, I onda sam ja morao otići što promijeniti, međutim, uh, zašto kad već su uveli uh, te tri kategorije, za, za, zašto me država automatski stavila u B? Uh, znači, vide da, ono, tek ulazim u tržište rada, mm -hmm. nedavno su to bili promijenili nešto, ali, uh, ono, ja sam bio, ne znam, ono, godinu dana u toj kategoriji B i to se može promijeniti samo u mjesecu kad ste rođeni. Znači, morate otići u Finu uh, i reći, želim da me prebacite iz ove kategorije u, u onu kategoriju. Uh, međutim, ovaj... Uh, jednostavno kad se gleda ta struktura, ono to taj 90% baš bi u oči ovaj da je da je toliko jako puno ljudi u kategoriji B. Pa da, e, zato što nekako se ono, srednjo, dakle, ono srednjo niste ni ni jako, ri, jako rizično to uopće. Nije rizično, ali da. više rizičnije je. prirodi su sve konzervativne jer da, da. fondovi. E, to je e, posljedica toga da država misli da može da bolje zna od vas. Da. Ne? I to je, ja bi se usudila reći u administraciji pristup da misle da država bolje, da će se država bolje odlučiti za vas, ne? A, ono, sad pazite, ovo ovaj je radikalan prijedlog. Udruga je imala jedan prijedlog da, e, mislim, nekad morate imati neke prijedloge koji su ovako malo seksi i wild, ali ja mislim da nisu, e, da nisu nedokučivi u potpunosti. Naš prijedlog je bio da se to u potpunosti liberalizira, da vi možete birati osim hrvatskog mirovinskog sustava, naših obveznih fondova. Bilo koji je obvezni mirovinski sustav unutar Europske unije da tamo uplaćujete novac. Hoćete švedski, hoćete latvijski, poljski, hoćete bugarski, hoćete rumunski, hoćete koji god hoćete. Ne, pa odite pa pogledajte njihove prinose pa onda odlučite. Uh -huh. Ok Morate u jedan obvezni, ne? a da. ima ih more. Okay? Dakle, to je, bila, to je bila naša ideja. Da mi na neki način damo ljudima ko hoće, ko hoće, ako žele mogu u Hrvatskoj apsolutno je to. Mislite da bi to kao povećalo konkurentnost Pa, način, pa to je jedini način da bi bi malo vatru ovaj. Pa ne ispostavci. bih ja, ja ne bih to. Mislim da nema nema definitivno um, nema definitivno smisla uh, da antagoniziramo uh, odnos recimo naše udruge i i mirovinaca, i države u konačnici, nego ja bi se sudila uh, to okarakterizirati ovako. Mi želimo kao druga, a ja osobno to želim, da obvezni mirovinski fondovi u Hrvatskoj imaju još veće prinose. Dakle, mi želimo ne da prinos bude 5%, nego da prinos bude kao u Bugarskoj 14%. Šta treba napraviti da vi nama zaradite 14%? Šta treba napraviti? Uh -huh. okay. Gdje trebate investirati, šta vam moramo dozvoliti da možete garantirati takve prinose? Dakle, i tu je mi želimo i sa samim fondovima uh, gajiti jedan uh, razuman partnerski naravno mi nismo na istoj strani da se razumijem. Mi rep želimo reprezentirati ljude koji su korisnici fondova. Ali, a oni upravljaju novcem. Tako, ali fondov. mi imamo jedan zajednički cilj, a to je zapravo da prinosi budu visoki, zato jer su i njima onda pri, zapravo naknada su im veće, veći, veći prihodi, a a nama su veće mirovine. Dakle, mi moramo, imamo neke ciljeve koje su suprostljene. naravno, kad vam neko kaže, nakon 20 godina dođe i kaže ja, mi bi da više međusobno konkurirate, ne, prirodno je da na neki način ste uljuljkani u taj sustav koji trenutočno jest um, i um, ono budete defensivni. Ali kad ljudima objasnite da na vama nije cilj raditi protiv nekoga, da imate zapravo zajednički cilj koji je vezan, a to su veći prinosi što za njih znači veće naknade onda vas žele poslušati ne mm -hmm. e, i sve promjene trenutnog sustava koje idu u tome da se osiguraju veći prinosi su nama u interesu u konečnici i u mirovinskom, mirovincima su također u interesu ne? zašto ljudi u hrvatskoj e, vrlo lako mogu, mogu posumnjati da je ono, ne znam, drugi stup prevara da je moljaža, da su novci potrošeni nedavno nedavno je, je čak i vaša udruga na društvenim mrežama reagirala na jedan takav istup uh, bivšeg dekana splitske ekonomije uh, koje, mislim on je, on je uh, opredijeljen protiv drugog stupa čini mi se ideološki ali želi reći i znanstveno tako da mi imamo on, on zagovara kao drugi stup je uh, nije divan i krasa nije to samo prinosi ovo ono on stvara štetu uh, tranzicijski trošak, javni dug povećava itd. itd. Uh, zašto drugi stup nema bolju, bolju, reputaciju, bolji PR? Pa, to je u jednu, jednom dijelu je to je uh, posljedica tog pacifi, pacifikacije od strane države. Ne, ako vi imate vama kapaju osiguranici, bez obzira šta se događalo, neki način, pa mislim, ja bi prva, mene bi bila briga za, za, bilo šta. Ne, mislim, ako imate ono, siguran proizvod i netko vam, ono, netko vam ono, dotira x milijardi ili milijardi kuna svake godine, mislim, zašto biste bilo šta zašto pa se ništa briga mislim to je prirodno ne u konačnici jel da tvrtke koje ono imaju zagarantirano tržište i to ništa ne ulažu u pr i boli briga hoće li zagađivati hoće li e, radnike iskorištavati i sl dakle to je sasvim prirodno ne? a s druge strane e, e, razlog zašto smo mi producirali analizu je zato što želimo i to je stvarno, zahvaljujem se ovim putem isto uh, u uredu uh, a, a Andreja Grubišića koji je doista sa njegovim timom mladih financijskih stručnjaka od kojih su mnogi završili fakultete na stranim, dakle uh, odnosno završili fakultete vani i doista vjerujem ono, da imaju uh, pa ja nisam financijaš, ali vidim da imaju uh, veliku ekspertizu Um, upravo smo zato uh, producirali analizu tako da bismo mogli o činjeničnom stanju govoriti uniformno. Dakle, da ne biste, na primjer, u vremenu interneta mogli plasirati primjerice uh, uh, um, informacije koje nisu činjenično točne. Okay? Mm -hmm. Dakle, uh, svakoga ko ima interesa za promjenu mirovinskog sustava u Hrvatskoj. Pozivamo ga da napravi svoju vlastitu analizu i da ju prezentira i onda možemo diskutirati argumentima da pa će, to je nešto što je, što je i u konačnici i poanta cijele udruge, ne? da imamo argumenti, imamo brojeve i onda diskutiramo, diskutiramo, o brojevima, to je ideja. A, a što se tiče napada, mi smo profesora Garaću pozvali udrugu, on to odbio, Uh, i međutim mi ga i dalje pozivamo da priča s nama ne? međutim ja nekako sam uh, dojma da, um, uh, da on baš nije pretjerano zainteresiran za, za razgovor što je meni zapravo jako na neki način žao uh, zato što bih ja jako voljela vidjeti ok, što on točno predlaže, ali bez histerije i sličnog dakle, dakle, da vrlo jasno kaže, ok, dobro, koja je alternativa, da li onda trebamo pojačati prvi mirovinski stup, pa idemo vidjeti koje su tu alternative. Ja sam vrlo otvorena, dakle, meni apsolutno je svejedno um, koji mirovinski sustav će biti, ja želim za 20-30 godina imati x novaca, uh -huh. ne želim kopati po kontenerima, iskreno mene boli briga koji sustav će to generirati. Da, okay. da, da. Dakle, e, želim vidjeti koje su njegove ideje u smislu što bi on napravio da meni osigura X za 20 ili 30 godina. I to je, ali nekako jako teško dobivamo, e, odnosno se nekako nalazimo na istoj stranici po pitanju, po pitanju toga. Ja mislim da se jako teško nalazite u istoj sobi jer uh, bilo je čak uh, naslov na N1, to sam se baš ono poveselio, bio jer su bili Grubišić i Garača uh, u istom naslovu, ali su bili u onom newsroomu što imaju popodne, ali su jedan poslije drugog uh, gostovali. Da. Nisu bili ja, u isto vrijeme, ali to ja je bilo baš... Ja mislim da je i cilj u konečnici, uh, i cilj udruge organizirati... E, organizirati okrugle stolove, tribine. Toga će biti u budućnosti nakon što ova malo e, korona popusti, nadamo se. Uh -huh. I onda su apsolutno svi pozvani, bez obzira od kuda su, e, bez obzira na svoje stave, pa mogu biti ideološki, sad je sasvim nebitno, da prezentiraju svoje argumente i da se o tome priča u javnosti na jedan e, e, međusobno uvažavajući E, e, međusobno uvažavajući način i sa isključivo sa, sa argumentima. Dakle, nama treba jedna e, rasprava koja je e, neustrašćena i koja je racionalna e, i koja je u konačnici rezultat toga bi trebali biti nekakve politike e, koji je zapravo, e, kojima je jedini cilj da za 20-30 godina e, opet ne gledamo kako umirovljenici grebu po pragu siromaštva. E, dobro I ja bih sad pitao malo više o tom što se događa iza scene djelovanja udruge jer evo ljeto prošle godine ste osnovani napravili ste producirali ste tu analizu e, vi ste rekli da ste imali sastanke i da ste to prezentirali raznim ministarstvima samim mirovincima regulatoru i tako dalje pa ali možete reći nešto o tomu jer ja sam bio na predstavljanju analize ja sam pitao ministarstvo što misli o toj analizi, njihov odgovor se može otprilike svesti na jako divno i krasno, ali nisu rekli odakle lova za to. Ovako, prije svega uh, Andrej Grubišić je to napravio isključivo iz svog uh, džepa. Dakle, to je... Nitko to nije platio, uvijek, uvijek misle ne, ne, u smislu, nisu rekli odakle Aha. lova za da se provede ovaj zaprinos između prvog i drugog stupa što se da. podložili. Dakle, je naš posao naš posao nije uh, da mi uh, uh, riješimo problem hrvatskog mirovinskog sustava uh, u konačnici onda možemo svim ljudima u ministarstvu dati otkaz ne? Da. Uh, naše je da uh, jer mi smo u konačnici ono uh, uh, skupina ljudi koja želi uh, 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 um, kako bih rekla to nametnuti kao temu prije svega okay? i to nekad ljudima iz ministarstva koji su često puta pa na neki način zbog dnevno političkih uh, pritisaka uh, često puta su um, uh, puno svoje energije troše na to vis-a vis, -vis bavljanja ovakvim stvarima. I na neki način uh, uh, sama udruga um, je, mislim mi smo imali jako dobar feedback. Ministarstvo financija imalo jako dobar feedback. Okay? Ministarstvo Uh, međutim mi nigdje nismo uh, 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 mislim nije, nije na nama da ono uh, da nađemo apsolutno rješenje da. dakle na nama je samo to da a da se na tom počne pričat, da pokažemo da postoji x različitih mogućnosti uh, i u konačnici uh, da vidimo postoji li kod kod onih koji vladaju svijest o tome i postoji li volja da se to promijeni. Ja bi se usudila reći da postoji. Jer gdje god smo mi bili, pogotovo u Ministarstvu financija, oni su bili prilično svjesni toga, rekli su nam koja su njihova ograničenja. Trenutno su to izrazito velike dugovi u zdravstvu, koji se nekako moraju riješiti. Ne? I da će to u narednom periodu, misli se u narednih dvije, tri, četiri godine, definitivno doći na stol. Ne? E, ok, ajde, imam je samo ovaj, znači, što ste rekli da riješite sve probleme da bi trebali dati otkaz svima u ministarstvu. Znači, ja sam poprilično siguran da u ministarstvu rada postoji nešto što se zove ono, ne znam, sektor za mirovinski sustav ili tako nešto. Ja nisam siguran što oni rade jer jako malo toga se mijenja u mirovinskom sustavu. Ok, imamo mi puno zakonskih promjena, ali nije to nešto što mislim, Više, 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 posla pada na kraju krajeva na Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje nego da uskladi sve to, nego za, da oni nešto tamo smisle. Tako da, uh, mislim, nekako, nekako očekivao sam ja da će oni vas primiti pozitivno i reći koja su ograničenja, tako sve. Jer opet vi ste, vi, ste, vi imate ono komunikacijsku stručnjakinju koja će reći popljuvali su nas u ministarstvu, oni ništa ne znaju, Bla, bla, bla da mislim da su oni nastupili, ne znamo, ćete se složiti ili ne, oprezno. Ono, pa je, s respektom, ali oprezno. Ne, pa ja mislim da to čak ne nije stvar ni komunikacijske stručnjakinje. Gledajte, to je, mislim, stvar je i ljudi koji su se tamo, pogotovo recimo u našem ekonomskom savjetu, ljudi koji su se u to uključili, koji, mislim, ekonomski savjet je trenutačno u formiranju pa još ne mogu izaći sa imenima, ali tamo su ljudi koji su ekonometričari, koji su demografi, koji su radi u institutu zajedne financije. Dakle, to je jedna respektabilna uh, skupina ljudi koji su profesionalci u svom području i to su ozbiljni ljudi. I vi ako, mislim, <laughs> ja sam se nadala da ono, ljudi u ministarstvu će shvatiti da su to ozbiljni ljudi. U konačnici i tom služi analiza da vi pokažete da ste ozbiljni. Niste aktivist. Ne, da niste ono, ne znam... Netko, transparentima veće mirovine. Nema ništa loše u tome. Ja mislim da su aktivisti divni ljudi. Mm. To su najveći idealisti među nama i neke od najvećih promjena u Republici Hrvatskoj, pozitivnih promjena su donijeli aktivisti. Nema ništa loše u tom vidu djelovanja. Ne? Mm. Ali mirovinska reforma je toliko delikatna, toliko komplicirana, da vi trebate cijeli jedan uh, uh, dijapazon ljudi, od demografa financijskih ekonometričara do ljudi koji se bave javnim financijama ljudi koji aktuara dakle to je ono jedan ono najkompliciranija reforma koja može postojati majka, majka svih reformi i ono to nije nešto što, što možete riješiti aktivizmom ne da. jer je to komplicirano to nije ono Dobro, ali ako je njihov odgovor ok sad nam je zdravstvo u problemu ovo ćemo Naočamo se za par godina. O... Ne, čak ni za par godina, vrlo brzo su rekli. Dakle, to Dobre, je bilo okay, ono, da je taj, to horizont možda čak i do sljedećih izbora. Dakle, to je nešto što će vrlo brzo morati doći na stol, ne? E, pozitivno, jer, mislim, otprilike sam svjestan koji, ko, koji je plan vlade što se tiče mirovinskog sustava za ovaj mandat i nije to nešto, to je ono obiteljske mirovine. Znači uvođenje mogućnosti nasljeđivanja mirovina, uh -huh. što je recimo za, za, za vašu udrugu uh, još koja milijarda koja se troši na prvi stup, uh -huh. uh, može se tako prevesti i povećavanje najniže mirovine. Nije nije to ništa ono strukturno. Da. O, a, obiteljska mirovina može se reći da je strukturno, da će se mijenjati uh, struktura kako se uvešemo neki novi element u mirovinsku. Da, sustav. ali je ono što je bitno za naglasiti da izbori će proći, a udruga će i dalje postojati. Ne? Da. Dakle, to je i, i sljedeća vlada će isto tako ono, kako bi ste rekli, obijačemo vrata ovaj kom god do, dođe na vlast, jel to je jednostavno. Uh, političari se izmjenjuju, ali problemi ostaju, a to ako kad se političari ono, ako jedni neće, možda drugi hoće, ne? Dakle, ok ali mi imamo nominalno uh, vlast šest godina koja se zalaže za jačanje drugog stupa i koja nije poduzela praktički ništa. Da ok mirovinska reforma 2019. tamo su bile neke sitne intervencije neke limite naknade su mm -hmm. šaltali ali to je pet posto već 20 godina nisu da. ono imaju, imaju dosta toga na deklarativnoj strani podrške da ja bi se da zato je i nastala udruga u konačnici da ih malo pogurate da mislim treba ih malo pogurati ne? Uh, znači sastanci s ministarstvima su relativno pozitivni da. bili da. Uh, a sad, da rekli ste da ne možete govoriti o ekonomskom savjetu, ali uh, uh, htio sam pitati o, znači, vi imate tu nekoliko ono, javno poznatih uh, isteknutih uh, ljudi. Uh, vi ste bili isto i prije nego što smo krenuli s podcastom, rekli da uh, se ne slažete svi oko svega svačega, ali pa ko, koji su recimo, uh, kako bi rekao, uh, ko, koja su različita mišljenja? Imate, ima, imate Imate ljude koji bi, ne znam, drugi stup maksimalno ono, postavili ga na neki pijedestal, jel imate možda neke koji, koji su za blaže intervencije što se tiče prvog stupa? Ja, ja bi se osudila reći da možda ja recimo tu odskačem najviše od Andreja, e, zato što sam ja, ono, Andrej, Andrej je, dakle, udruga se doista zalaže za privatne, privatnu mirovinsku inicijativu, e, što ja mislim da je dobar put obzirom na trenutačnu konstelaciju okay? uh -huh. A, ali ja sam ipak malo i s obzirom i da moram biti zbog prirode posla ne i širih vidika ne? Dakle, ja nisam kako bih rekla ne bih mogla odbaciti tu cijelu shemu s imigracijom ne? dakle to je isto nešto o čem bih ja mogla razmišljati na pozitivan način u slučaju da mi to generira X nakon 20 ili 30 godina, ne? Da. Dakle, dok recimo drugi dio udruge, ili recimo ja, ja se možda tu bliže Marku Rakaru, uh, uh, Ankica Mamić je isto, ona je recimo negdje na sredini, uh, Andre je više desno uh, uh, u ekonomskom savjetu, sjedi recimo, to mogu reći, Velimir Šonje, uh, još neki, dakle, još ne smijem reći koje, ali ima ljudi sa Instituta za, za javne financije koji su isto više, više su um, uh, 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 lijevo, uh -huh. uh, lijevi orijentirani. Uh, s druge strane, uh, uh, čak i neki ljudi koji smo zvali u savjeti pa Daniel sa ekonomskog instituta, i naravno on je rekao s obzirom da on se bavi time. Rekao da on zbog svoje nepristranosti ne smije biti u nikakvim udrugama, ali da pozdravlja to da se o mirovinama priča. Dakle, na neki način e, ne mislimo svi isto, niti želimo da mislimo isto, ali želimo da imamo isti cilj. Ne? Dakle, u, to je, mislim, da mislimo isto, onda bismo bili i politička stranka, ne, ali mi ne mislimo isto, mi hmm. imamo sam isti cilj. Ne? E, sad da, da postavim jedno kao bezobrazno pitanje za, za, za udrugom. Može. E, znači, ajmo, ajmo u okvirito ovako. Ankica Mamić se uplašila za svoju mirovinu. Ankica Mamić ima visoku plaću. Drugi stup se uh -huh. najviše isplati ljudima sa velikom plaćom. I uh -huh. vi ste sad napravili udrugu ljudi sa dobro plaćenim poslovima uh -huh. koji želite uh, pojačati još drugi stup da, se, da vam se taj drugi stup još više zbog vaših velikih plaća isplati pa da apsolutno to je, to, je, uh, uh, to, je, to je evo prokazali ste nas to je, to je definitivno agenda ja bi se uh, uh, usudila možda čak reći da uh, uh, činjenica mislim ja nemam takvu ja tak visoku plaću ne znam ja, sam, ja radim na faksu dakle ono uh, definitivno ne spadam niti imam nigdje blizu ono uh, pa usudila bi se reći da nemam ni ono prosječnu zagrebačku plaću A, tako da e, ja definitivno ne, padam, <gledan> ne upadam u taj ovaj u taj skup A, međutim um, e, ideja je sljedeća. dakle e, cijela ta analiza i sve to skupa Um, um, može biti samo producirana od strane nekoga ko se time bavi ne? Da. a ko se tim bavi normalno da će imati visoku plaću jer su to vrlo specifični poslovi isto kako kirurzi imaju visoke plaće, ljudi koji se bave financijama imaju visoke plaće, a u konečnici i keramičari imaju visoke plaće. Dakle, i to u je Zadnje isto, vrijeme, da. Pa, ali ni inače imaju vani visoke plaće, zato što je ljepit pločice na određen način nije tako jednostavno. Svako ko je to pokušao sam raditi je to vrlo brzo shvatio. Ne? Ali ideja, ideja je bila da, mislim, da i mi privučemo članove. Dakle, mi i želimo ljude svih dohodaka da shvate da ako više novca ne budu stavljali u financijski sustav, u ovom slučaju, dakle, negdje gdje prinosi mogu biti viši, da nas sve sutra i nas i njih čeka niska mirovina. Odnosno, sasvim je legitimno pitanje, ako se ništa neće promijeniti, da li se meni uopće isplati raditi. Da, Čak i sa višom plaćom, u konačnici koja je svrha tog mirovinsko, drugog mirovinskog stupa, kad danas sutra uplaćam samo 5%, možda uopće, možda uopće ne računam s tom mirovinom. Da, da. Ne? Dakle, a ideja je tada netko koji ima vrlo visoku plaću, ima taj luksuz reći, pa dobro, okej, okay, to mi je nekakvi, nazovimo to harač koji nikad neću vidjeti, tih 5%, ovih 15% pogotovo neću vidjeti. Ako imam 30.000 kuna plaću, to znači da ja mogu lupiti u ETF-ove određenu količinu, lupiti u neke druge uh, investicijske fondove i ja sam osiguran, meni je to super. Da, meni, on si drugi može, stup ne treba. On si iz neto plaća može Dakle, njemu da? drugi stup najmanje treba, ne? Ali drugi stup najviše treba ljudima koji rade. Koji rade. Mm -hmm. Dakle... Koji rade Cijeli život. Koji rade cijeli život, koji nisu, uh, ne žive od profita, okay, nego žive od rada. Dakle, a to je velika većina nas u Republici Hrvatskoj živi pobog od rada. I uh -huh. sad, uh, znači, jedna od stvari koje ministarstvo planira napraviti, ja ne znam je li to problematično, je li to praksa u svijetu ili nije, je u biti oni non stop nukaju mirovince da ulažu u neke njihove in, tobože infrastrukturne projekte. Sad ne znam koliko se to isplati, mislim to postoji neka računica, ok, stavimo to po strani, međutim, uh, oni bi po novom da mirovinci mogu ulagati u nekretnine. Uh, tržište nekretnina u Hrvatskoj nije najzdravije. Imamo sad u, u zadnje vrijeme neka upozorenja za Europske komisije, ovo ono. I sad ako imamo mirovince gdje prisilno iz moramo im davati neke novce da oni kupuju nekretnine e, bilo to zgradovi kompleksi zgrada ili nešto što će kasnije prodati nekoj, nekoj tvornici a zaraditi na nekretnini mogu tako da ju prodaju za veću cijenu e, jesu li oni neprijatelji društva u tom trenutku apsolutno fantastično pitanje okay. e, trend je u svijetu da su Inače ne samo mirovinski fondovi, nego investicijski fondovi počeli investirati u nekretnine. Okay. Zašto? Jer sad moramo shvatiti širi kontekst zašto to događa? Investicijski fondovi, a i mirovinski fondovi su uvijek u potrazi za većim prinosima. Ono što je trenutno na financijskim tržištima ih ne zadovoljava i žele naći nove klase imovine u koje bi mogli investirati. Um, između ostaloga i Dakle, nekretnine. Um, ne znam koliko, mislim, to je nešto o čem se može pričati. Dakle, mm -hmm. može se pričati o tome koji bi onda bili efekti kada bi <laughs> naši mirovinski sustavi, koji su inače ono skupljači novca, ono, ko hrčci, ne? Uh, u konečnici zato što mi to tak dobro stavljamo na stranu, zato su oni narasli tak velike, ne? Uh, možemo pričati o tome što bi se dogodilo kada bi mirovinski fondovi počeli uh, kupovati, kupovati uh, direktno nekretnine ili, ili uh, ulagati u tvrtke koje su primjerice zgrade, zgrade, zgrade za najam uh, koji bi bili efekti da li bi bili pozitivni efekti pa bi se tržište najma recimo uredilo kao što je to u nekim drugim zemljama ili bi bio efekt taj da jednom, odjednom imate nekoga koji je vlasnik apsolutno svih nekretnina i onda može raditi s cijenama manje više što hoće. Ono ne može što hoće, nego može utjecati na cijene. Ima veću polugu, da. Da, ima veću polugu. To je pravo pitanje što bi se dogodilo. Može se dogoditi, pardon, može se dogoditi jedno, može se dogoditi drugo. Ne? Dakle, pitanje koje bi efekt bio. Ne? Ok, dobro, ali jel ostaje da je jedini način da zarade na nekretnini, da prodaju ili da na njoj zarađuju na drugi način po većoj cijeni nego što su je kupili e, možete, e, možete iznajmljivati nekretnine također da da, da, okay. nije, nije, nije nečuveno da imate tvrtke koje vani koje su vlasnici cijelih onog kompleksa stanova koje onda iznajmljuju to nije i to je okay biznis mm -hmm. znači možda bi onda u tom kontekstu hipotetski mirovinci mogli uh, uložiti i izgraditi neke Zgrade, stanove, iznajmljivati tehnički, tehnički, da. To bi tehnički. čak možda bilo društveno poželjno Pa možda bi bilo, ali kažem, pitanje je što bi, da li bi se dogodilo dakle, ta špekulacija ili bi se dogodilo to da oni izgrade pa iznajmljuju, pa to ovisi naravno i o tome ko bi htio živjeti u tim stanovima, kolika bi bila renta, koliko bi bio prinos na tu investiciju. Dakle, to je onak prilično komplicirano pitanje, ali eh, to može otići, ako, ako sam dobro shvatila pitanje to može otići na jednu stranu dakle da to da isključivo to radimo špekulantski kupujemo jeftinije prodajemo skupo ne uh, i tako gradimo stanove ili u konačnici mislim tako bi se povećao stambeni fond u hrvatskoj ne? Uh, ili ovo drugo da ste vlasnici stanova pa onda možete utjecati na, na visinu najma ne? Uh -huh. dakle um, ne, znam, ne znam ja mislim da su hrvati jako sjetljivi na nekretnine uh -huh. I ovaj i e, ono možemo se pitati, ok, ako Hrvati misle da je jako da je za njih jako dobra investicija investiranje u nekretnine, a, ono da li je i to dobro za fondove, ne? Taj, taj odgovor je puno kompliciraniji nego što mi ovdje imamo vremena. Da, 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 da. <laughs> Ma ne, ja ovo više pitam, da Hrvati, slažem se da su Hrvati osjetljivi da imaju posebno mjesto u srcu za nekretnine. A, a, Više pitam ovako u ime, ne znam, čitave svoje generacije koja će možda imati tijekom života većih problema pri kupnjite te nekretnine mm -hmm. nego što su ranije mm -hmm. generacije imale, pa... Da, trend, je, trend je u SAD-u trenutno. I to je, mislim, baš suba ovaj, to, to mi, ono, to je to, to, to kad je pr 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 pratim će ovaj, reddit r slash economics, ne, pa tamo stvarno ovaj imate svaki dan hrpu različitih članaka i, ono, u zadnjih, recimo, pa ja bih stala reći godinu dana, sve više američkih fondova koji kupuju baš komplekse, odnosno kupu, kupuju tvrtke sam ja da, ja. koje upravljaju, upravljaju kompleksima zgrada. E sad, pitanje, da li želite da vam, ono, ogromnim dijelovima određenih gradova, da su u vlasništu neki ogromni fondovi. BlackRock i... Ovi... Pa da, ili neki takvi fondi, to, ono, je malo vas podsjeća na, ono, na, na ono, korporatizam, sajberpunk, ono, živite, ono, u svijetu gdje, kojem, u kojem su korporacije jače od vlada, mislim, vjerojatno već sad živite u takvom svijetu, ali ovo je neka mm. upgradeana verzija toga, i i onda si razmišljate, ok, kol koliko je to dobro, koliko je to loše, ne? Pa da ono mislim ono neka osnovna ideja, neki osnovni strah koji se može roditi je ako oni definitivno mogu pokupovati sad u jednom trenutku jako puno nekretnina kompleksa s tržišta, uh -huh. što znači ostaje manje za ne znam nekog da za rit vas za, retail, za vas da, za vas, ne, običnog, za za mlađe ljude i to znači nužno rast cijena. Da. E, I onda ono razmišlja i to naravno ako cijene rastu da vi možete razmišljati o tome, ok, da li se meni uopće isplati uh, kupiti idem ja rađe rentati. Onda odete rađu taj rentani stan u vlasništvu. Ne? Da. Dakle, to je isto pitanje. Ne? Um, I otplaćujete im što da, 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 da i, ali i, treba biti racionalan. Ja mislim da za svakog mladog čovjeka E, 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 je dobro da se raspiše uopće da li mu se isplati kupovati nekretninu da se raspiše koji su recimo troškovi održavanja i slično i koliko je on i na koliki rizik ste spremni i mm -hmm. dakle, što je kredit rizik tako je i činjenica da ne znam izgubite posao i završite na cesti isto rizik ne? dakle e, nekad imam ja osjećaj da ljudi kad investiraju u nekretnine ne shvaćaju da se nekretnine amortiziraju ne mm -hmm. Što se recimo, ne znam, uh, ulaganje u ETF-ove se ne amortizira. Ne? Tako mm -hmm. da je to nešto što uvijek treba imati imat na umu kad recimo kupujete, kad kupuje ne, kupujete nekretninu. Ne? Ali da definitivno Hrvati su in love, ono, zaljubljeni u nekretnine, jesu. I mislim da, um, ono, možda bi čak i pozdravili to da, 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 ovaj, da mirovinski fondovi kupuju tvrtke koje upravljaju nekretninama ćeš vjerojatno misliti, ok, ako ja investiram i on investiraju, to moram. Da, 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 da. <laughs> ok. I sad, uh, mislim, ovo je sasvim logično, vi ste udruga koja predstavlja članove uh, koji i dalje rade, koji drugog stupa koji i dalje rade, uh, ne predstavljate umirovljenike, ali na njih se referirate kao, uh, ono, u smislu ne želimo završiti kao oni. Uh, je li? Mislim da uopće opć, nije uh, u... u zadatak vaše udruge da to kaže, ali možda i je zadatak ministarstva koje će kasnije morati raditi reforme. Uh, mislim, ovo će grubo zvučiti, ali uh, koliko god su mirovine danas uh, loše, uh, trebali umirovljenicima danas poručiti ono, nema svjetla na kraju tunela, nikad se neće tijekom vaših života dogoditi da neko podupla mirovine. Najbolje što možemo napraviti je da se stvari krenu raditi danas kako bi vaši unuci možda mogli imati veće mirovine ja mislim da možda ne, ne, bi, ne bi to tako ekstremno rekla dakle e, mislim da je ono što treba poručiti umirovljenicima je vrlo jednostavno vaša najbolja dakle vi ste najveće biračko tijelo u hrvatskoj trebali biste birati političare koje uz koje će hrvatska ne rast 3%, nego rast 7%. Jer ako raste BDP, vama rastu mirovine. To je vrlo jednostavno. Dakle, vama će rast mirovine toliko koliko raste hrvatski BDP. Ne? Mm -hmm. I vaša, ono, vaša sudbina je zapravo sudbina hrvatske ekonomije. Ne? E, vi niste ništa krivi. Dakle, ni, niste vi krivi što imate malo, malo mirovine. Mm -hmm. Nego, jednostavno ste bili dijelom sustava koji to nije anticipirao. Dakle vi niste. Ono, sva sreća pa današnji umirovljenici ako ništa drugo imaju um, imovinu da. u vidu nekretnina. Ne? Da. Dakle ljudi nisu, nisu ljudi bili glupi, oni su znali u prošloj državi uh, visoka stopa inflacije, nema smisla držati novac u banci, ljudi su zidali. Ne? Vikendice i to. Dakle, imaju. Dakle, to, to, ono kad mi kažete, ono, kad mi kažu, ne znam, joj, ako država ovo, onda ljudi neće, ne bi ništa štedili. E, pa ja <laughs> ne bih baš složila s tim. Pogledajte koliko su naši bake i djedovi nazidali po obali bez da im je iko morao reći, da im je država morala reći morate štediti da imate nešto u mirovini. Da, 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 da. E, Dakle, ljudi su sami shvatili da od tog ne bi bilo ništa i da danas sutra, jel da, i sebe žele osigurati u mirovini i žele osigurati svoju djecu i zato su <laughs> hrvati imaju toliko, toliko toliko nekretnina jer to je bila jedina investicijska kategorija koju ste vi mogli investirati za vrijeme jugoslavije koju nije nagrizala inflacija ne? Mhm. dakle ljudi to dosta dobro kuže ne? A, a s druge strane e, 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 dakle e, e, mirovine su male zbog sustava i činjenice da imate taj, što ste imali ekonomsku tranziciju, gdje je puno ljudi završilo u prijevremenoj mirovini, jer je to bio način kako se riješiti nezaposlenih. To je bila, naravno, politička odluka. Imate ljudi koji nisu radili puni radni staž, zbog ovih ili onih razloga. Neki od njih su potpuno kriminalni, dakle. I to je bilo govora o tome, ne? A, I bilo istraga, ne? Uh, dijelom neki su radili vrlo teške poslove i nažalost su morali u prije vremenu invalidsku mirovinu, jer jednostavno ti poslovi koji su radili su bili užasno teški, oni nisu mogli odraditi puni radni vijek. Dakle, jako mali broj ljudi je u Hrvatskoj zapravo um, odradio puni radni vijek. 40 godina. Da, tako, 40 godina. Ne? Uh, I um, to skupa sa činjenicom da ste imali samo prvi, prvi, mirovinski stup, je zapravo generiralo takve niske mirovine. Ali, kažem, sudbina umirovljenika je vezana prije svega za hrvatski BDP. I ono, to je, ne bih rekla ono da će vaši unuci možda imati, ovaj, nego jednostavno, ono, ako ništa drugo, e, ono imate odgovornost prema unucima kad vas je već toliko ima najveća ste biračka tijelo u Hrvatskoj da izaberete one koje god nebitno koje one mm -hmm. namjerno kažem vrlo apstraktno uz koje će hrvatska ono rasti stopom od 7%. da i onda ćete i vi imati više mirovine i više ljudi će raditi, i više ljudi će uplaćivati u prvi mirovinski stup ne? i više ljudi u konačnici vaša djeca a pogotovo uh, ako pređemo na, na uh, privatnu mirovinsku štednju uh, odnosno da se taj udio poveća ne um, imat će više mirovine u budućnosti, ali jedino ako pobogu budu radili i primali plaću. Ne? Uh -huh. I sad, uh, za uh, kraj što se tiče mirovinskih tema, uh -huh. uh, neka gruba skica budućnosti, znači, koje, koje uh, intervencije u mirovinskom sustavu, ne, ne mora biti samo u Hrvatskoj, može biti ovako, generalno, uh -huh. koje Možete ovako otprilike zamisliti ili želite da se dogode u 2030. u 2040. i 2050. Uh -huh. do, do vaše i naše penzije. Pa prije svega to je ovo povećanje uh, uplata u uh, drugi mirovinski stup, ali to nije nešto egzotično. To su već druge zemlje koje imaju obeznu mirovinsku štenju, su to već uh, već napravila. Uh -huh. okay. uh, bilo je, mi smo imali naši Prvi set prijedloga je bio puno radikalniji od ovoga što piše, recimo, u našem uh, executive summary u analizi, ne? Mi smo čak bili ono u tome da, ovaj, da se potpuno liberalizira uplate u drugi mirovinski stup. Dakle, možeš, a ne moraš. Ne? Uh -huh. Pazi, tu bilo dosta pobuna, Ferrari efekt, slično, bla, bla, ne. Što se recimo, na primjer, dio nas nije slagao, jer ljudi nisu, mislim, to je podcjenjivanje ljudske inteligencije, ljudi nisu glupi, pa naše neše babe i džedovi su znali da moraju zidati kuću na moru, jer, jer će to, jer će to ostaviti djeci i to će im u konačnici možda svi su planirali, ne znam kako vaši, ali moji su zidali kuću kod Zadra jer su se tijeli u Mirovini baviti turizmom. Ne? Da, da. Jer su znali da ne budu živjeli od, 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 svoje, od svoje, svoje penzije. Ne? Dakle, to bih recimo htjela, htjela vidjeti. Dakle, da se poveća udio privatne Mirovinske štenje. Naravno, Uh, uh, neki od ovih prijedloga koji su, kažem, primjerice, da možete uh, dio tog novca dić, recimo u slučaju smrti uh, uh, člana obitelji. Biti, da. da, da, to mislim da nećemo gledati, to su se, ovaj, imali smo dosta primjedbi na to, ne, uh, jer onda kao ljudi bi to za bilo šta ono, koristili razlog, za bilo ali uh, isto tako ono, dijeli smo nekako doskočiti tome da velika većina hrvatskih kućanstava se ne može nositi sa nepredvidljivim troškom kako dakle, vam neko ne znam evo, bila je korona, pa se nažalost dogodilo da su ljudi od 40 godina umirali, da recimo, na primjer, niste mogli platiti sprovod nekome. Ne? Mm -hmm. Jel, sa 40 godina realno niste imali dobro da, do da, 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 da. Tako da je to prilično, dakle, ja volim ovaj reći, malo je morbidno, ali skupo je u Hrvatskoj i umrijet. Ne? E, nažalost. I, postaje sve skuplje. <laughs> da, postaje sve skuplje i e, onda da možete, barem iz te mirovinske štednje, te osobe ili svoje mirovinske štednje dići određenu količinu novca i onda da možete pokriti troškove, troškove sprovodane. E, to recimo nije nešto što bismo, što, što, što za sada, e, za, za što su e, e, druge zainteresirane strane bile prijemčljive. Prije. Ali to je recimo nešto, dakle, ja bih htjela vidjeti manje paternalizma države, da država vam nešto kaže, jer ljudi nisu, kažem, to je pocijenjivanje ljudske inteligencije, ljudi, su znali prije 100 i 200 godina da štede. U konačnici imate kinu gdje nemate mirovinski sustav, pa ljudi štede, jel znaju mm -hmm. da će doći, da <laughs> doživjeti ono da o, o 80. u 90. -tu godinu i da će im novac trebati. Tako da, ono, sve reforme koje idu u vidu toga da se poveća osobno odnosnost, da se vrati mogućnost ljudima da više odlučuju o svom životu, a ne da država vam nešto konstantno moraš ovo, moraš ono, morate ovo ja mu i kažem, mora se samo umrijeti, ne, tako da. da. E, Kratak komentar na jučerašnje ovaj paket pomoći, famozni paket pomoći koji su svi čekali. Znači, umirovljenici će ponovno dobiti sam koji dodatak. Znači, prosječna mirovina je oko 2600 kuna, dobit će 600 kuna na račun, e, račun za struju i plin će mu biti skuplji. Jel to... E, pa e, zapravo... Je to taj paternalizam? O, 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 pa da, mislim, na neki način, ti umirovljenike ima puno i svaka politička opcija gleda to kao neko, pogotovo zato što su im mirovine niske, to je zapravo beskonačno tužno, meni kao ekonomistu i meni kao čovjeku, da zapravo umirovljenike zato što imaju niske mirovine možete ono kupiti sa nekakvim dodacima ovima 100, 200, 600 kuna i slično. Uh, i, i da na neki način da ljudi životno ovise o tome hoće li se netko tamo sjetiti evo, evo vam nekakav novac to mi je ne znam kako mama ali meni je to na neki način pa ja bi se usudila reći ponižavajuće uh, S druge strane znam koliko je to ljudima bitno pogotovo sa ovim, sa ovim cijenama plina struje koje idu gore nakon 1. travnja ono što bih ja recimo promijenila u tome i to je djelomično i bilo razrađeno u smjernicama Europske komisije kada se tek ta nazi počela nazirati energetska kriza, a to je recimo primjerice voucheri za recimo plaćanje struje koje bi se recimo na primjer podijelili onda siromašnim kućanstvima, u ovom slučaju i umirovljeničkim kućanstvima, kojima biste onda mogli platiti. Zanimljivo je baš da ste spomenuli te vouchere jer u komunikaciji, ne znam ono, čl ili članova vlade ili savjetnika vladinih, oni su te vouchere, ona na pitanje, direktno pitanje o umirovljenicima, šta će biti za njih, oni su spominjali te vouchere. Međutim, ti voucheri su i dalje ostali samo za ljude koji imaju zajamčenu minimalnu naknadu, osobnu invalidninu, ok, tu ima umirovljenika e, i proširili su na korisnike ove nacionalne naknade za starije. To je isto ono, 820 kuna mjesečno. Uh, ja sam iskreno očekivao da će tu možda ubaciti neki, imov, neki cenzu staviti i svi umirovljenici do toliko i toliko. Okej, okay, oni jesu udvostručili tu naknadu i rekli da može biti osim za struju i za plin, ali ono, nekako imam osjećaj da su ih malo ono prevarili u smislu da su koketirali s tim da bi mo mogli proširiti na umirovljenike, a na kraju nisu. Tako da, iako ti voucheri, ono, Počitateljima vidim da se oni ljute na te vouchere. Kao, kakvi voucheri, dajte nam veće mirovine koje smo zaslužili, pa nam neće trebati voucheri. Ali mislim, na kraju dođe ti za isto, ako imaš 400 kuna koje možeš platiti račune za... za X. Da, ja mislim da, ono, ali opet, ono, kažem, i dalje mislim da, da umirovljenici da trebaju izabrati one koji... <laughs> izabrati one, ne koji će im dat veće mirovine, nego koji će omogućiti da isplatimo veće mirovine. Nije ni stvar davanje, to je problem. ono Država mi daje nešto. No sweetheart. Država mora nekom oduzet, a vjerojatno i tebi, da ti nešto dade. Država mm. nema svoj novac, dakle, to, to ne postoji. Ne? Da. Dakle, mora od nekog uzet. Od svih nas u konačnici. Ne? Da, svakom pomalo. I tako je, svakom pomalo. Nekom više, nekom manje. Ali um, ja mislim da su se, da su ti voucheri trebali biti širi. Ši, širi obim. Um, toga, pogotovo jer uh, voucher je um, koliko bi morale biti veće mirovine da taj drastični porast cijena plina i struje oni ne bi osjetili. Ne? Da, da. To, to je drastično veće mirovine, ok? Da, ono... Dupo veće mirovine u prosjeku, ne? A, a, a to tj, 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 tj se neće dogoditi ako hrvatska ekonomija ne bude rasla. Da. Nema tog, ono, kako kaže u filmu Big Lebowski, where's the money? <laughs> da, da. E pa. A, mislim da smo prošli sve uh, teme za mirovinu, pa bi ja postavio samo još dva pitanja koje su sa srednje HR. Uh -huh. htjeli pitati, znači zalažete se za privatnu štednju u, u mirovinskom sustavu, a kakvo je stanje sa privatnim školskom, školstvom u Hrvatskoj? Pa evo, ja radim na privatnoj visokoškolskoj instituciji na zagrebačkoj škole ekonomije i menadžmenta. E, i ja bih se usudila reći da e, trenutačno, e, pogotovo u visokom obrazovanju, e, se događa jedna mala renesansa. A, zašto se događa renesansa? A, pa zato jer e, je konkurencija među privatnim fakultetima e, učinila to da e, e, se poveća kvaliteta e, u vidu primjerice, e, moja institucija e, recimo je uvela neki double degrees, mi, mi to imamo već neko vrijeme, ne? dakle da date recimo završite jednu godinu kod nas jednu godinu na partnerskom učilištu pa dobijete dvije diplome, neke druge institucije, kao što su, i moramo ih pohvaliti, kao što su primjerice Algebra, RIT, ima ih još, ne, Vern, su također krenule tim putem internacionalizacije, što je za jednu malu otvorenu ekonomiju i njen obrazovni visoki, visokoškolski sustav jedini put naprijed i to vidimo uh, uh, um, u drugim zemljama uh, dakle socijalističkog bro, bloka gdje kada su uh, zemlje ušle u Europsku eu uh, dogodilo se to da je osim egzodusa radnika dogodio se i egzodus studenata recimo naj, najbolji primjer toga je litva ne? litva je ono njihovo sveučilište javno je skoro ono ostalo bez ljudi zato što su svi otišli studirati u zapadnu europu primjerice u ujedinjeno kraljevstvo ne? jel kad uh -huh. možete studirati, pa tako, ono, pogotovo još i dobijete stipendiju, ne, nema smisla da ostajete. Da, uh, tako je, ako možete studirati na, uh, na Imperial college zašto biste studirali na nekakvom ono, manjem uh, litavskom faksu. Ne? I to je sasvim legitimno. Ne? Jer ljudi idu tamo gdje misle da će im biti bolje i misle da će dobiti bolje obrazovanje. Um, I ja mislim da se to događa jedna cijela prava mala renesansa, u uh, konkurencija se povećala, razina konkurencije se povećala. I to je zapravo dobra vijest ne samo za ljude koji rade na privatnim institucijama, nego i za ljude koji rade na javnim institucijama. Zašto? Ja to gledam na sljedeći način, a to je da javni fakulteti i javna veleučilišta više neće biti jedini kupac rada sveučilišnih nastavnika na način da ih onda mogu ucjenjivati da ih mogu ne ponuditi uvjete koje oni traže i zaslužuju, da ih mogu ne platiti više i na taj način će oni moći povećati broj mjesta gdje unutar Republice Hrvatske mogu sebi naći posao. Pa tako sada, danas sutra, jel da, kada e, o, određeni broj privatnih e, visokoškolskih ustanova i postane formalno sve učilištima, profesori kojima zbog bilo kojeg razloga ne žele dalje raditi na javnoj instituciji više neće morati odlaziti izvan hrvatske uh -huh. nego će svoje mjesto moći potražiti negdje drugdje na privatnom sveučilištu to će biti dobro i za privatna sveučilišta jer će dobiti već formirane nastavnike sa javnih institucija ali bit će dobro i za javna sveučilišta jer će to potaknuti konkurenciju i javna sveučilišta više neće se moći na neki način mačehinski odnositi prema svom nastavnom kadru, nego će im biti u fokusu da te ljude i zadrže. U konačnici da danas sutra možda ljude pošalju i na recimo nekakve studije vani, dodatne usavršavanja, doktorate vani, kao što je to primjerice e, napravilo Ljubljansko sveučilište na, ja, na kojem ja trenutno završavam doktorat. Dakle, to je e, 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 to, ta činjenica da imate privatno visoko obrazovanje, o to mogu pričati iz um, profesionalnog stajališta, ali tamo radim, um, je dobro za sve aktere. Dobro je za studente, dobro je za, uh, dobro je za nastavnike, i univerzalno dobro za nastavnike, dakle, i javnih i privatnih institucija. Tako uh -huh. da taj animozitet koji vlada isključivo dolazi od onih kojima konkurencija ne paše. Uh -huh. Svi ljudi, bez obzira koji radili na javnim fakultetima institutima koji ima ljudi sa instituta koji predaju na fakultetima e, i e, dakle bez obzira gdje radili u zagrebu splitu rijeci nebitno svi ljudi koji su dobri trebaju to pozdraviti zato jer se njima povećava pregovaračka moć mijenjali li oni posao ili ostajali na vlastitom fakultetu mm -hmm isto tako je dobro I za studente, na kraju, kraju. i na kraju je to za studente dobro zato što privatni fakulteti naravno onda sa povećanjem kvalitete mogu dijeliti stipendije recimo moja institucija je prošle ove sada akademske godine dodijelila deset stipendija koje su u potpunosti financirane od strane tvrtki i onda djeca koja možda ili djeca ja ih zovem djeca možda bi trebala zvati mladi ljudi ovaj, um, uh, mogu uh, aplicirati za te stipendije i dobiti ih kroz cijeli studij i dobiti uh, obrazovne mogućnosti uh, koje su bitno iznad onoga što bi oni eventualno mogli sebi priuštiti ovako i to je jedan bitan komponenta socijalne mobilnosti koja je moguća kada se dakle kada imate, uh, kada imate uh, sustav uh, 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 dakle sustav konkurencije među javnim i privatnim fakultetima Ali opet kažem u hrvatskoj često vlada, uh, vlada jedna ja bi se usudila reći uh, predrasuda da je uh, studiranje besplatno čak mislim nije Daj, besplatno. Dosta besplatno. Da da, ali studiranje nije besplatno, nije besplatno naravno svaki student košta proračun, različiti fakulteti koštaju različito. Ali isto tako vi kad ste studirali niste vaši ono roditelji su vas morali oblačiti, morali su kupati knjige, uh, morali su, su malo trpiti još doma, <laughs> dakle niste niste ovaj no offense, ne? ali ono niste izašli van iz kuće i više ništa imali s njima kao u nekim aglosaksonskim zemljama u konačnici, da niste ništa od njih potraživali sa 18 godina i zapravo ima dosta djece u Hrvatskoj. Trebali sam još više. <laughs> ste još više, da. Ovaj, uh, ima dosta djece koji su 18 godina recimo ne mogu se priuštiti da odu studirati zato jer si ne mogu priuštiti da ne rade. Da. I to je ta fama da je ono obrazovanje je besplatno i svima dostupno nije. Pa da, postoje obitelji ono gdje roditelji usmjeravaju učenike da upišu strukovnu školu tako jer znaju je, da nemaju ove za Tako faksu. je, tako je. I to je nešto o čemu isto također, isto također treba pričati. Dakle, ja znam masu primjera gdje su roditelji namjerno talentiranu djecu usmjerili u, u neke često puta krive izborom strukovne škole. Uh, uh zato što su znali ne zato što je možda dijete bilo talentirani mehaničar pa onda normalno da ćete ga poslati ako ga to zanima nema da. apsolutno ništa loše <laughs> svi znamo koliko tamo trebaju dobrih mehaničara ne to svaki put sama sebi govori kad mi se auto pokvari ovaj e, i to bi platila suhim zlatom nema apsolutno ništa moralno upitno da vi svoje dijete pošaljete da bude auto mehaničar da pače pogotovo ako ga to zanima ali recimo na primjer da to napravite iz pobude zato znate da danas sutra nećete, da vaši ne možete financirati dijete s 18 godina, da ćete ga jedma dofinancirati do osamnaest mm. godine ili do 17. to je zapravo tužno. Da. da vi svom dijetetu ukinete sve životne druge mogućnosti zato što znate da nema šanse da ga još četiri godine, minimalno četiri godine financirate. Mm. I to je ono o čem ja mislim da ljudi često puta ne razmišljaju i um, Uh, ono, uvijek postoji to neka animozitet između javnog i privatnog. Ne? Uh, ja mislim da, uh, da, da, najbolji sustavi obrazovanja na svijetu su oni koji imaju mješavinu jednog i drugog. Uh -huh. izbor. Dakle, na da imaju ima izbor. U da imaju izbor u konečnici da danas sutra ili da, da imate stipendije. Uh, neki ljudi se ono koji su recimo sličnih Uh, politički stališta kao ja, recimo, žele pričati o voucherizaciji. Bezuvjetna voucherizacija nije nešto, dakle, voucherizacija je ne isto reforma svih reformi. Ne? Kad biste išli u to, ja uvijek sam može reći, aha, ovaj, ono, kada bismo uveli vouchere, onda bi više ljudi išlo na privatne institucije. A on se možete pitati, ako imate voucher, zašto ljudi žele ići na privatne institucije? Kožim, kožim, dakle da. Nije pitanje, jel, da ono... Ba, mislim, e, isto i za zdravstvo, da... da. da Zašto je red kraći? Da, da, moram, da, da. Ili zašto ako vam dam voucher za magnetsku rezonancu, zašto vi želite otići u, ne znam, Svetu Katarinu u zašto A zašto ne želite otići, ne znam, negdje drugdje? KBC Osijek. Ili KBC Osijek, ili ona KBC Knin. mislim dužno poštovanje KBC Kninu. Ne? Ne? Tako da, e, mislim, čisto da, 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 da završim, e, mislim da nikome apsolutno ne služuje te podjele između javnog i privatnog. Mislim da prije svega, prije svega, se trebamo upitati a što je najbolje za naše profesore i što je najbolje za vas u konačnici za vaše studente. Da. Mislim za vas studente kad ste bili student. E, to je bilo ta nedavno pretpostavljamo. Pa nećemo sad otkrivati osobne podatke. Ovo, još jedno pitanje za kraj. E, vi ste alumni Sveučilišta u Zagrebu. E, Sveučilište u Zagrebu će održati uskoro za par tjedana e, jedan izbor rektora možete reći nešto o tom koliko ste upućeni i možete komentirati o sada već kultnog rektora Borasa? Pa ja prije svega mislim da sve što u Zagrebu ima jedan uh, uh, problem na koji sam ja, možda na neki način ja se osjećam... Um, Često puta ne pozva na to komentirati, prvenstveno zato jer ne radim tamo. Drugo, ono tamo sam samo završila prediplomski. Moj otac je predavao na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu. Ali svejedno se osjećam nekako ima puno većih, ja volim reći, riba od mene koje su reklo što o tome misle, ali ja bih rekla samo ovo. U hrvatskom obrazovnom sustavu, trenutno, fali od prvog razreda do četvrtog razreda, od dakle prvog osnovne do četvrtog srednje, fali oko 40.000 djeca, 30.000-40.000 djeca. Ja se pitam, tko će za 10 godina, 15 godina, 20 godina, htjeti upisati sve učilište u Zagrebu? Tko? To je sve. Dakle, ja mislim da... Sam time rekla, sam time rekla, no, apsolutno. Možete malo elaborirati. Ovaj pa prije svega ovako. E, dakle, Zagrebačko sveučilište je jedan e, hidrocefalus, nazovimo to tako. Zašto hidrocefalus? Prvo i osnovno, nije integrirano. Dakle, ja sam u Ljubljani na doktoratu mogla slušati sa različitih fakulteta predmete. I to mi nitko. Oni imaju recimo interdisciplinarne doktorate vi tamo imate da vam matematiku na doktoratu predaje netko tko je sa matematičkog faksa. Ko uopće nije, nije, dakle čovjek je doktorirao na MIT-u, meni je predavao matematiku na doktoratu. Nije uopće bio zaposlenik ekonomskog fakulteta. Uh -huh. To je prva stvar. A, druga stvar, um, Hrvatsko, dakle, odnosno Zagrebačko sveučilište je užasno veliko. Mislim da predoslovno shvaća autonomiju misleći da autonomija znači potpuna neodgovornost. To je jedno ekstremno shvaćanje autonomije, da to znači da me nitko ništa ne treba pitati. druga stvar, vi kad vidite da je, mislim, meni je ono, moram to reći, meni je to malo nekako, ne znam, pa, smiješno, tragikomično, ne znam, možda Monty Pythonovski, da mi pričamo o tome da bivši rektor imaju pravo na mobitel. Ne, Evo ne znam, ja, ja ne znam, mislite ono kad je ono sveučilište 1669. Osnovano, jel, to, jel, jel to bila ideja? Je ono, jel bolje? to bila ideja da za 300 godina pričamo o tome. Ili 400 godina pričamo o tome. Da glavna tema nije što je netko na sveučilištu otkrio, hoćemo li ne, da li se sveučilištu u Zagrebu treba, ne znam, preorijentirati, koja je ono, strategija, vizija, nebitno, nego glavna tema to, dakle, da bivši rektori imaju pravo na mobitel. Da. Ne znam, meni to zvuči apsolutno apsurdno, Ne znam, evo, da ne, ne bih htjela komentirati bilo, ja ne komentiram osobe ok, to je moje neko pravilo profesionalno, ja se ne bavim osobama, jer ja nisam neki novinari su tu da propituju osobe ali ono, ono što je meni e, meni e, kao pa ja bih se onda reći alumniju se što u Zagrebu ono bilo tužno je da 15 godina nakon što sam završila fakultet se ne priča o tome ne znam hoće li im ne znam, koliko ERC projekata smo dobili na mhm. e, Zagrebačkom sveučilištu, nego se priča o tome e, hoće li neko nakon što u mirovinu moći telefonirati na račun sveučilišta. Da. I slat WhatsApp poruke. Mislim, ne znam. E, možda to nije komentar koji ste tražili, ali ovaj... Ja zapravo nisam siguran. E, prosudit će <laughs> drugi kolega iz druge redakcije. Ali ako je to to, no. Uh, dragi gledatelji, ja bih vas pozdravio ovo bi bilo sve od nas uh, lajkajte, subscribejte se na ovaj kanal i vidimo se pretpostavljam sljedeći mjesec